Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ostanite s nama. Ministarstvo unutarnjih poslova objavilo je ovogodišnji program Dana pobjede i domovinske zahvalnosti Dana hrvatskih branitelja i 29. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Vinkovci su ovih dana domaćin velikog sportskog događaja i to s međunarodnim karakterom. Na terenima teniskog kluba Vinkovci svečano je otvoren juniorski ITF turnir, a sudjeluju tenisači iz svih dijelova svijeta. 25 zemalja predstavlja više od 100 sudionika. Zahvaljujući energetskoj obnovi, još dvije vukovarske stambene zgrade dobile su novo ruho. Riječ je o više stambenim jedinicama u samom središtu grada na Trgu Republike Hrvatske i ulici Vladimira Nazora. Oni su djelatnici žurne službe, no nemaju beneficirani radni staž. Trebali bi ga odavno imati, kao i odmah dostupnu psihološku pomoć nakon intervencija u incidentnim situacijama, no kod nas to nije tako, upozorava Daniel Šota, predsjednik Hrvatske udruge djelatnika hitne medicinske pomoći. Ministarstvo unutarnjih poslova objavilo je ovogodišnji program Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i 29. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Proslava će i ove godine započeti tradicionalnom budnicom ulicama Knina od 6:30. Na Trgu dr. Ante Starčevića kod spomenika Hrvatske pobjede Oluja 95. u 9:00 bit će odana počast poginulim, nestalim i umrlim hrvatskim braniteljima, a vijence će položiti predstavnici obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, hrvatski ratni vojni invalidi, ratni zapovjednici i predstavnici udruga iz Domovinskog rata, najviši državni dužnosnici te predstavnici županija i gradova. Središnja svečanost počinje u 9:40 na stadionu NK Dinara, a dio programa koji će se odvijati na Kninskoj tvrđavi pratit će se putem videozida na stadionu i središnjem gradskom trgu, izvijestili su iz MUP-a. Na Kninskoj tvrđavi održat će se i tradicionalna ceremonija podizanja zastave Republike Hrvatske, a prigodna obraćanja čitanje povjesnice vojno-redarstvene operacije Oluja te imena poginulih i nestalih sudionika akcije predviđena su na stadionu uz glazbeni program. Svečanost na stadionu završava prikazom sposobnosti pripadnika Hrvatske vojske i policije te letačkim programom, nakon čega će biti služena sveta misa u crkvi Gospe Velikog Hrvatskog krsnog zavjeta s početkom u 12:00. Cjelokupan program prenosit će i javna televizija. 5. kolovoza bit će proslavljen diljem Hrvatske nizom događanja. Istaknuli su iz MUP-a uz poziv svima da toga dana izvijese hrvatske zastave, te da svi dostojanstveno i ponosno proslavimo našu najveću pobjedu. U Aržanu je minulog vikenda održan memorijalni malonogometni turnir Josip Jović 2024. izvijestili su iz policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Uoči svečanog otvorenja turnira na posljednjem počivalištu prve žrtve Domovinskog rata Josipa Jovića uz molitvu su položeni vijenci i upaljene svijeće. Na turniru je sudjelovalo 12 momčadi iz policijskih uprava, Ministarstva unutarnjih poslova u sjedištu, antiterorističke jedinice Lučko, te u braniteljskom dijelu turnira 6 momčadi udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Ekipe veterana i seniora policijske uprave Vukovarsko-Srijemske su nakon 2 nadmetanja osvojile 3. mjesto. Prvo mjesto i prijelazni pehar zasluženo idu policijsku upravu Šibensko-Kninsku, dok je ekipa MUP sjedište osvojila 2. mjesto. Izvijestili su uz čestitke kolegama na zasluženom uspjehu iz policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. I Vinkovci su ovih dana domaćin velikog sportskog događaja i to s međunarodnim karakterom. Na terenima teniskog kluba Vinkovci svečano je otvoren juniorski ITF turnir, a sudjeluju tenisači iz svih dijelova svijeta. 25 zemalja predstavlja više od 100 sudionika. Turnir se održava cijeli ovaj tjedan, a finale je planirano u petak.
Nakon Zaba Evrope turnira Međunarodnog kampa za djevojčice, ITF turnir je uz nadolazeći festival tenisa još jedna potvrda Vinkovaca kao grada sporta i međunarodno prepoznatog domaćina velikih teniskih sportskih događaja, poručili su organizatori. Iz čak 25 zemalja svijeta, među kojima su i daleka Indija, ali i Hong Kong, u Vinkovce su došli najperspektivniji teniski junior Europe i svijeta. Dokaz je to kvalitete vinkovačkog turnira na kojem se mečevi igraju po sljedećem rasporedu. Svakog dana ujutro 9 sati je početak mečeva. Evo danas je prvo kolo glavnog turnira. Sutra također imamo pun raspored do 6-7 sati na večer. U srijedu već idemo na pola igrača, a planiramo da će turnir završiti u petak. A turnir je potvrda da je teniski klub Vinkovci nakon dugo godina vraćen na tenisku kartu svijeta. Puni ždrijebovi i pohvale koje pljušte od svih sudionika turnira samo su dokaz da naš grad i klub zaslužuju jedan ovakav događaj. Teniski klub ima kompleks kojim se mogu pohvaliti rijetki klubovi, a organizacija ovog turnira samo je potvrda o kvalitete rada unutar kluba. Pa evo, prvo želim zahvaliti Hrvatskom teniskom savezu koji je prepoznao, rečeo, rad tenis kluba Vinkovci. Želim se zahvaliti gradu Vinkovcima koji stoji konstantno iza nas i punu podršku nam daje. Naime, s nama je danas više od 100 tenisača iz 25 zemalja svijeta, što još jednom pokazuje koliko su Vinkovci teniski jaki. Na ovaj način promičemo tenisku kulturu, jer znamo da je tenis u Vinkovcima uvijek bio perjanica našeg vinkovačkog sporta i da je ovaj teniski klub iznjedrio brojne talentirane tenisače i tenisačice. A tenisačica koja trenutno postiže sjajne rezultate je Nina Marić, koja je danas odigrala sjajan meč i prošla prvo kolo turnira pobjedivši Talijanku Matilde Bedini. A da je kvaliteta tenisa u Vinkovcima sjajna, potvrđuje i dolazak bivšeg hrvatskog tenisača Kristijana Mesaroša, koji je na turniru u funkciji trenera mladog britanskog tenisača Henrya Besta. Zbilja lijepa sjećanja, ovdje sam mislim 2 puta ili 3 puta osvojio i lijepo mi se vratiti meni kao Slavoncu i ovom klubu i ovim divnim ljudima. I stvarno budi lijepo sjećanje. A lijepa sjećanja nam je donio i sam Mesaroš, inače Brođanin. S obzirom da je prozvan kraljem Futures turnira u karijeri, osvojivši njih čak 17 u singlovima i 3 u parovima. Ranking karijere mu je 184. mjesto na ATP ljestvici, a nastupao je u kvalifikacijama 3 od 4 Grand Slam turnira. Američko tlo US Opena jedino nije osjetio. Karijeru je završio 2015. godine, a evo čime se trenutno bavi. Nakon završetka karijere radim sa mladim igračima, dosta putujem svijetom, iako nisam zadnjih par godina bio sam u nečem drugom, ali evo, opet sam se malo vratio, zaželio sam se, volim ovaj sport, volim natjecanje i evo me sad opet ovdje. A opet ovdje u Vinkovce će se od 6. do 8. rujna vratiti brojni tenisači, tenisačice iz svih država regije, s obzirom da se tada održava tradicionalni 43. festival tenisa. Turnir koji je nešto više od samog tenisa, koji odiše dobrom zabavom, upoznavanjem novih ljudi i samom promocijom grada Vinkovaca. Što kažem, festival tenisa je ono što kažem naša nekakva tradicija koja traje preko 40 godina. Dolazi nam preko 200 igrača, rečemo sa Balkana i ostale zemlje. 200 igrača koji dođu vamo odmoriti, vidjeti najstariji grad u Europi, odigrati vrhunski tenis i upoznat nova prijateljstva. I više nego dobra pozivnica za sve ljubitelje tenisa. Sa sljedećom temom idemo u Vukovar. Zahvaljujući energetskoj obnovi, još 2 vukovarske stambene zgrade dobile su novo ruho. Riječ je o višestambenim jedinicama u samom središtu grada na Trgu Republike Hrvatske i ulici Vladimira Nazora. Obnovom zgrada stanarima je poboljšana kvaliteta života, ističu iz gradske uprave, a projektom su utvrđene i uštede godišnje potrebne energije za grijanje zgrade od 75%. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava sa suradnicima je obišao obje zgrade, a pozvao i stanare i drugih zgrada gdje je nužna energetska obnova da se jave na otvorene natječaje. Ova plava ljepotica u samom središtu grada jedna je od 2 zgrade koja je energetski obnovljena. Predstavnik stanara i više nego zadovoljan. Mislim da je obnova napravljena, što se mene tiče, stvarno dobra i svih ostalih stanara. Osjetilo se to već na računima kad je bilo zimski period, sad pogotovo za ovaj ljetni period, gdje smo čak plaćali nešto duplo manje toplu vodu.
I ova zgrada na adresi Vladimira Nazora 1 energetskom obnovom dobila je novo ruho i donijela brojne benefite stanarima. Energetska obnova na oba dvije zgrade obuhvaćala je radove zamjene pročelja, fasade, zamjene stolarije, krova, energetski učinkovite rasvjete na zajedničkim dijelovima zgrade, te izrade fotonaponskih elektrana i sunčanih kolektora za pripremu tople vode na zgradi na jednoj od ove dvije zgrade. Malo manje od 1.350.000 eura za obje zgrade, 80% sufinanciranje i evo, to je prilike ta priča. Koja se prema riječima predstavnika stanara ove zgrade, kako je rekao, itekako isplatila. Jedino imam primjedbu na duge rok obnove. 15 mjeseci je previše. 9 mjeseci vrh glave za takvu obnovu. Da, pa zapravo je podijelio ono iskustva što već komuniciramo godinama, nažalost, da imamo problem sa građevinskom operativom u Hrvatskoj općenito, poglavito u Slavoniji, i sami, evo sad smo upravo se s kolegija pustili, znači ogromni problemi i vrlo često i ogromni gubici, poglavito kad su u pitanju rokovi i EU sredstva koja onda gubite zato što građevinska operativa nije u stanju odraditi svoj dio posla onako kako je dogovoreno, ugovoreno. Problemi se znaju javiti i kada je riječ o projektnoj dokumentaciji, što također otežava stvar, ustvrdio je Penava i dodao. Uz sve navedeno, pozitivan dio ove priče je višestruk. Jer kako smo već i više puta ponavljali, uz velika sredstva s kojima Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sufinancira zapravo te radove, dolazi do iznimnih promjena i ušteda u potrošnji sredstava za režijske troškove stanovanja, odnosno poglavito za toplinsku energiju koja je ovdje najupitnija i najveći izdatak. Uz taj iznimno važan financijski parametar, energetskom obnovom zasigurno se dobiva i na kvaliteti stanovanja. Naravno da i sam izgled grada i gradskih ulica nije zanemariv, da te fasade, kao što vidite, sad izgledaju sasvim drugačije, da se ugodnije kretati među njima, odnosno da se lijepo kretati jer su same po sebi puno ljepše. Zbog uvjeta natječaja, grad nije mogao participirati s 10% obnovu ove zgrade. Ali smo upravo evo, u suradnji sa Tehnostanom, dakle gradskom tvrtkom za toplinarstvo, upravo na primjer ove zgrade i zbog tog onemogućavanja dosadašnje prakse sufinanciranja osmislili zapravo poziv i projekt gdje pokrivamo troškove projektne dokumentacije upravo za energetsku obnovu i postavljanja fotonapona. Dakle, tu smo pronašli nišu kako ipak se uključiti kao grad i pomoć stanarima. Zgrade, ova na adresi Trg Republike 4 i ona na adresi Vladimira Nazora 1, obnovljene su sredstvima osiguranim putem natječaja Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, koji se financira iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti 2021-2026. Pozivam sve da se priključe i odazovu na te natječaje, a stanarima ovih dvaju zgrada čestitam evo na ipak sporom, ali uspješno obavljenim radovima i evo nadam se ugodnijim uvjetima života u našem gradu, naravno u njihovim zgradama, odnosno stanovima. Ljudi koje gdje god se nalazite želite prve vidjeti ukoliko vam se nešto loše dogodi. A oni se za to vrijeme nagledaju svega. Spremni su na svaki zadatak pa i na posebno teške poput nedavne intervencije nakon teškog zločina u Daruvaru. Oni su žurna služba, no njihovi djelatnici nemaju beneficirani radni staž. O tom problemu priča se dugo, stvari se s mrtve točke pomiču presporo i nije to jedini problem s kojim se hitnjaci susreću. Primjerice, nakon intervencija u incidentnim situacijama, kakva je u najmanju ruku bila u Daruvaru, djelatnicima hitne pomoći odmah bi na raspolaganju trebala biti psihološka pomoć. No, kod nas to nije tako, upozorava Daniel Šota, predsjednik Hrvatske udruge djelatnika hitne medicinske pomoći i predsjednik Hrvatskog sindikata hitne medicine. Djelatnici Zavoda za hitnu medicinu u proteklih su nekoliko dana poslani na intervencije na kojima je bilo smrtno stradalih osoba. Podsjetimo, u trenutku kada se dogodilo ubojstvo 6 osoba u domu za starije i nemoćne u Daruvanju, djelatnike hitne službe ništa nije moglo pripremiti na krvave prizore koji su ih ondje dočekali.
prvo je sad ovo neželjeni slučaj u Daruvaru bio, gdje smo biti okusili su tu neku nemoć tog našeg sustava i organizacije našeg posla, gdje u biti djelatnici hitne pomoći koji kako to rade vani zapadnim zemljama bi trebali odmah nakon te službe dobiti onu prvu psihološku pomoć, gdje bi bili biti stručnjaci odredili o tome da li možete nastaviti sa radom ili ne nakon toga. To je vrlo važna stvar i u biti trebate se vratiti nakon svega onoga incidentne situacije, tih ubojstava raznih ili bilo koji drugi neželjeni situacija. U biti se morate vratiti na svoj posao i raditi normalno sasvim neku drugu intervenciju, biti toliko pribran. Kažem, vani o tome ne odlučujete vi kao djelatnik, odlučuje služba iznad vas, dakle vi ste dužni taj proći taj psihološki razgovor, tretman, gdje će oni odlučiti kasnije jeste li sposobni za rad ili ne. Predsjednik Hrvatske udruge djelatnika hitne medicinske pomoći osvrnuo se na nedostatak psihološke pomoći djelatnicima hitne pomoći. Ovo su slučaje kad vi dođete do takve situacije, onda je to već jedan kraj vašeg emotivnog stanja i već emotivnog mogućnosti da dalje nastavite sa svojim poslom. Prema tome, tu služba dalje preuzima, dakle država bi trebala imati instrument kojim ona preuzima dalje slučaj i tu se odvajaju i oni koji su žalošteni, dakle rodbina ili prijatelji i djelatnici sami koji prolaze sve skupa. Tako da nismo još došli do situacije da smo tu zadovoljni. I sve bi to trebalo biti uređeno zakonom o hitnim djelatnicima, no i tu se stvari kreću stidljivo. Zakon o toj izradi hitne pomoći, nažalost, dugo nam to traje, međutim, znate kako je kod nas, u biti svi ti zakoni se donose vrlo sporo, oni trebaju proći određene procedure, doći do sabora gdje će se odlučiti o njemu i tako dalje, međutim, uvijek je to neka izmjena od nekih stvari koje trebate proći, na kraju do političke volje oni koji su na vlasti i ne daj Bože još neke promjene vlasti, onda nam je to sve skupa pada ponovo u vodu, a to smo evo okusili svih ovih godina, prema tome nadamo se da će ove godine doći zakon do svoga gdje će djelatnici hitne pomoći imati napokon svoj zakon i svoje vrijeme. Dakle, koje potrošimo na naš rad i na našu struku će biti u biti vrednovano onako kako to treba biti. Iako je hitna pomoć žurna služba, njihovi djelatnici nemaju beneficirani radni staž. To je izuzetno težak posao, govori nam Šota. Ljudi nakon 30 godina rada nisu više sposobni za taj posao, jer, kako kažu, potrošeni su i psihički i fizički. Do 1998. godine Osijek, Rijeka, Zagreb i Split imali su beneficirani staž, no onda je tadašnji ministar zdravlja to ukinuo. Sada tražimo da se ta odluka ponovno donese, ističe Šota. Iako sve ide presporo, Šota je ipak optimističan i kaže, ide na bolje. Da, ide prema bolje, kažem, možemo biti zadovoljni, mlade generacije će najzati za nas i ako dobije ovaj skraćeni radni vijek, oni će to iskoristiti i bit će im dobro, nadam se da će ovaj posao privući. Ovo je jedan vrlo lijep posao, ja ne bi nikada radio neki drugi posao osim ovoga, međutim, kažem, godine vas potroše, stavio sam u neku poziciju da više niste sposobni, pogotovo je, žalo mi je kolega koji su nažalost kod nas u Vinkovcima, konkretno je puno više kolega je umrlo prije što je ošlo u mirovinu nego što je dočekalo tu svoju mirovinu, zato što takav radno mjesto zasniva se na stresu i na psihofizičkom teškom poslu, prema tome tu je vrlo teško naći neku nivelaciju da možete normalno raditi i dočekati svoj radni vijek, ali evo, pravu ste, ide prema bolje. Mi se radujemo svemu tome da će djelatnost hitne pomoći i općenito služba hitne pomoći biti bolje organizirana nego sada. A uz žurne službe u brojnim interventnim situacijama, katastrofama i nesrećama, veliki obol daju i ekipe Crvenog križa. I Vinkovački Crveni križ i ove godine izrazito aktivan. No uz odlaske na teren u Bošnjake, primjerice nakon nedavnog olujnog nevremena i druge aktivnosti, stigli su se posvetiti i najmlađima. Pa su organizirali i edukaciju u vrtićima, školama, natjecanja u prvoj pomoći, ali i akcije dragovoljnog darivanja krvi. Ciljevi koji su zacrtali za 2024. godinu već sada su premašeni. Sve službe jedinice Crvenog križa bile su u punom pogonu. Aktivna godina donijela je puno posla i teško je bilo sumirati što su sve članove i volonteri odradili tijekom prvog dijela godine. No za rezime vrijedilo je istaknuti natjecanje u prvoj pomoći na kojima vinkovačke škole imaju jako puno uspjeha. Naše natjecanje je zapravo već više od 22 godine u nizu, daleko najmasovnije u Hrvatskoj. To je zahvaljujući jednoj velikoj potpori ravnatelja naših osnovnih i srednjih škola, vrijednom radu mentora i velikoj zainteresiranosti mladih. Dakle, učenici osnovnih i srednjih škola se pripremaju kako bi naučili prvu pomoć i još teoretske discipline i to svoje znanje pokazali na našem natjecanju. Natjecanje okuplja čak 23 osnovne i 7 srednjih škola s područja Vinkovaca, odnosno više od 250 učenika. Odvija se na tri razine, gradskoj i općinskoj, međužupanijskoj, a potom i na državnoj, gdje su i ove godine Vinkovci ostvarili značajan uspjeh.
Mi smo ove godine izuzetno ponosni što je naša ekipa zdravstvene veterinarske škole dr. Andrija Štampara osvojila izvrsno visoko treće mjesto na državnom natjecanju koje je u svibnju održano u Ludbregu. S obzirom na to da svjedočimo brojnim katastrofama, izrazito je važno biti spreman u kriznim situacijama kako bismo pravovremeno reagirali. Iz toga razloga u Crvenom križu održavaju brojne radionice i edukacije vezane uz civilnu zaštitu. Nažalost, ovo vrijeme iza nas pokazuje upravo da su katastrofe naša budućnost. Jer jednostavno došlo je do klimatskih promjena i čovjek se drzno dirnuti u prirodu i priroda uzvraća udarac. Zato se moramo pripremati u vrijeme kada nema tih katastrofa, da bismo u slučaju tih prirodnih nepogoda na koje ne možemo utjecati, pružili maksimum od sebe i zaštitili one kojima je pomoć potrebna. Edukacije provode članovi interventnog tima, volonteri i djelatnici u suradnji s jedinicama lokalne samouprave. Mi znači provodimo edukacije članova timova opće namjene civilne zaštite u tim općinama i gradovima i na pokaznim vježbama demonstriramo upravo ono što bi se trebalo u stvarnoj situaciji pokazati. Ove godine smo proveli i dvije vježbe. One su bile održane u Korođu i Markušici. Važno je prema prvoj pomoći usmjeravati djecu i mlade. Ono što je najljepše u cijeloj priči je da mi zaista imamo i ponosni smo na to što imamo veliki broj volontera, ali to je upravo zato što krećemo s edukacijom od malih nogu. Naši volonteri i naši djelatnici provode te edukacije već od vrtića, znači ono što je prilagođeno djeci određenog uzrasta, znači od vrtića, osnovnih škola, nižih razreda, viših razreda osnovnih škola, pa sve do srednjih škola i fakulteta. Članovi Crvenog križa Vinkovci ovoga su ljeta posjetili prijateljski grad Kensingen. Ondje su početkom srpnja proveli 6 dana. Gdje su dakle i učili njemački jezik, upoznali se s njemačkim sustavom školstva, ali isto tako smo imali i upoznavanje kulturno-povijesnih znamenitosti upravo tog dijela Baden-Württemberga. Naši mladi, naši članovi interventnog tima, odnosno članovi tima prve pomoći sa svojim njemačkim kolegama pomagali za vrijeme Štatfesta i dežurali kao ekipa prve pomoći. Suradnja je to koja traje od 1991. godine i najtežih dana Domovinskog rata, kada je 150 djece bilo smješteno u sigurnost kod njemačkih obitelji. Do sada je u partnerskim projektima sudjelovalo 1250 stanovnika Vinkovaca i više od 800 mještana Kensingena. U Vinkovačkom Crvenom križu ponosni su i na svoje akcije dragovoljnog darivanja krvi. I ove godine plan je ispunjen prije vremena. Do 30.6. smo organizirali u suradnji s Kliničkim zavodom za transfuzijsku medicinu Kliničkog bolničkog centra Osijek 27 akcija dragovoljnog darivanja krvi i naš plan je za cijelu godinu prikupiti 1920 doza krvi. Mi smo zapravo u prvih 6 mjeseci već prikupili 1333 doze krvi, što znači da je plan za pola godine ispunjen sa 139%. Treba istaknuti kako je krv po prvi puta darivalo 125 osoba, što iznosi 9,38% od ukupnog broja. Na razini Hrvatske to je dvostruko više od prosjeka. Danas su održane 2 akcije darivanja krvi, a za kolovo su planirane još 3 akcije. U kolovozu još imamo planirane akcije 6. kolovoza u Crvenom križu Vinkovci i poslije podne u Starim Jankovcima, također 17. kolovoza u Crvenom križu i onda još imamo 29. kolovoza u prostorijama Doma kulture, streljačkog društva u Nosterija u Nuštru. Nikada nije na odmet ponavljati poruku zašto je važno darivati krv, a ona glasi: pa jednom darovanom dozom krvi može se spasiti 3 ljudska života. Krv se ne može tvornički proizvesti, može darovati samo čovjek čovjeku. Toliko u večerašnjem izdanju Dnevnika. Podsjećamo još na vijesti dana. Ministarstvo unutarnjih poslova objavilo je ovogodišnji program Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i 29. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Vinkovci su ovih dana domaćin velikog sportskog događaja i to s međunarodnim karakterom. Na terenima teniskog kluba Vinkovci svečano je otvoren juniorski ITF turnir, a sudjeluju tenisači iz svih dijelova svijeta. 25 zemalja predstavlja više od 100 sudionika. Zahvaljujući energetskoj obnovi, još 2 vukovarske stambene zgrade dobile su novo ruho. Riječ je o više stambenim jedinicama u samom središtu grada na Trgu Republike Hrvatske i ulici Vladimira Nazora.
Oni su djelatnici žurne službe, no nemaju beneficirani radni staž. Trebali bi ga odavno imati kao i odmah dostupnu psihološku pomoć nakon intervencija u incidentnim situacijama, no kod nas to nije tako, upozorava Daniel Šota, predsjednik Hrvatske udruge djelatnika hitne medicinske pomoći. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.